Predškolska ustanova Reude, objekat Musala u povodu mjeseca Ramazana, organizirala je prigodan program kako bi mališanima dočarali vrijednosti Ramazana. Kroz dove, kroz hadise, na prigodan i suštinski značaj dočarali suštinu Ramazana. Tako da su djeca jednim načinom prigrlila i jedva čekaju naš sveti mjesec. Kroz prigodan program smo osmislili i kako se spremi kolačići za sehure. Zatim smo stavili akcenat na našu nošnju. Kroz ovu nošnju znali smo značaj šamije, dimije i fesa. Na taj način jačamo identitet djece u svakom pogledu. Razvija se svijest o značaju naše vjere, našeg postojanja. U svakom smislu danas smo u jednom paketu svrstali suštinu Ramazana i naš identitet, bošnjački identitet. Djeci trebamo od njihovog postojanja ulivati povjerenje i važnost vjere. Na taj način formira se jedna kompletna i važna ličnost za sva buduća pokolenja. U svakom pogledu iz našeg objekta, to je iz našeg predškolske ustanove, izlazi jedna kompletna formirana ličnost, svjesna svog identiteta, svoje vjere i svog značaja. Naše najmlađe trebamo učiti pravim vrijednostima, jer samo na taj način mogu izrasti u dobre i čestite ljude.